Irska nije postavljala Hrvatima nikakve zapreke za ulazak na svoje tržište rada. Pa su tako hrvatski građani već od 1. srpnja godine 2013. mogli krenuti trbuhom za kruhom prema irskim gradovima i gradićima. U tom trenutku u Irskoj je radilo nešto više od 800 Hrvata, a tadašnji dokument irske vlade predviđao je da će vrlo mali broj Hrvata htjeti raditi i živjeti u Irskoj. Čak su naveli jedno istraživanje prema kojem nitko od Hrvata nema namjeru iseliti u Irsku. Na mom fakultetu. Do danas, prema hrvatskim statistikama, Državnom zavodu za statistiku, u Irskoj živi oko 3600 hrvatskih građana. A prema irskim statistikama, znači onim hrvatskim građanima koji su zatražili PPS broj, i gdje podatke na internetu pronalazimo od 2001. godine, imamo podatak da u Irskoj je taj broj zatražilo preko 25.000 hrvatskih građana. Irska se od zemlje iz koje se bježalo glavom bez obzira pretvorila u zemlju u koju se želi i otići i ostati. Irci su svojoj bogatoj emigrantskoj povijesti pristupili relaksirano i pragmatično. To se vidi i po muzeju iseljeništva, koji je odmah nakon otvorenja postao najposjećeniji muzej u Dublinu. Emigration are three stories: adventure, tragedy and love. For the adventure part, it's getting away and going away. Yes, of course, Ireland was devastated to see so many young, talented, educated people having to go abroad for work or to find money, to find a life. So that was a tragedy. So Ireland came from a situation where war, church, state, and money were the reasons to emigrate. For a small island, Irish people have managed to go to many countries in the world. You will see here many of the most famous people of Irish heritage or who are Irish. John F. Kennedy, UN Ambassador Samantha Power, Liam Neeson, the actor, the gentleman who discovered the DNA, Watson. We have John O'Keefe here, who's a Nobel Prize winning scientist as well. Grace Kelly, Oscar Wilde. We represent the people who were born here, moved abroad, and came back. And that's important. Pa Irska je još sredinom 80-ih godina napravila jednu dobru gospodarsku strategiju. Znači, ona je od jedne takozvane agrikulturne zaostale države napravila sustavno dugoročno planiranje gospodarskog razvoja, obrazovanog razvoja. Ona je smanjila poreze, to je jako bitno. Kod njih su porezi 12,5%. Privukla je multinacionalne kompanije, obrazovala je svoje mlade ljude za specifične sektore. To je IT sektor, visoka industrija. Otvorila je firme i privukla je, trebala je radnu snagu. So, lots of Croats came to Ireland and said, actually, this is a little bit like Croatia. Maybe less sunshine, a little bit more rain here. But they enjoyed the culture, they enjoyed the easygoing, they learned English,
They got good jobs. They had opportunities to study, to live and to work, and then to find love, find adventure and go traveling. Ne postoje pouzdane analize koje objašnjavaju kako se Irska našla među poželjnim iseljeničkim destinacijama za Hrvate. Ali dvije su činjenice nesporne. Potpuna irska otvorenost prema svim useljenicima i engleski jezik. Uz ekonomske razloge za odlazak i Hrvati u Irskoj navode one neekonomske. Hrvati u Irskoj su potpuno apolitične, mlade osobe kojima je dojadio u stvari taj osjećaj beznađa u Hrvatskoj. Cijela Evropa prosperira, samo Hrvatska polako tone na dno ljestvice u Evropi. I ljudima je to jednostavno dojadilo. Dojadio im je nepotizam, dojadilo im je politika, dojadilo im je neprestano prepucavanje ko je ustaša, ko je partizan. Stalno se vrte neke iste priče, u stvari napretka nema. Odlučila sam se preseliti kad sam shvatila da ja nemam toliko vremena da čekam da se sve popravi i da ja želim nešto više od života. Možda je razlog u tome što ja dolazim iz malog grada. Mislim da su opcije puno smanjene kad ste iz malog grada. Za pokretanje posla ja sam uvijek sanjala o tome da pokrenem nešto svoje. Nakon godinu dana u Irskoj sam počela živjeti sama. Upisala sam školu za poslovni menadžment i poduzetništvo, to sam završila i prošle godine smo našli ovaj prostor i odlučili smo krenuti ovaj posao. Zašto niste mogli tamo to ostvariti? U malom gradu su jednostavno mogućnosti skučenije nego što su u većem gradu, što zbog platežne moći, što zbog broja stanovnika koji je sve manji i manji. A veze i poznanstva? Nemam. Ja bih rekao jednostavnom riječu razočarenje u državu većine ljudi od same politike, birokracije, nepostojanja meritokratskog sustava u državi je rezultirala logičnim slijedom iseljavanja. Ljudi i sada po anketama pokazuju da osim što odlaze i ovi ljudi koji su nezaposleni, odseljavali su ljudi i odseljavaju ljudi koji imaju posao. Često u tim anketama se ljudi izjašnjavaju da se ne osjećaju vrednovano, da je tu osjeća se politički taj na pasivnost, odnosno kriminal, nepotizam. Cjelokupna društvena klima je stvarila pritisak na naše stanovništvo i oni su praktički tražili spas u nekoj drugoj zemlji. Dođeš do jedne granice gdje vidiš da tvoj nekakav profesionalni rad se ne cijeni. Ne možeš preživjeti od prvog do prvog, nego jednostavno shvatiš da nešto moraš promijeniti u životu, bez obzira koliko godina imaš. Ja nisam se spremila i otišla zato kaj nisam imala ništa. Nego sam de facto imala jedan izgrađen život, obitelj, prijatelje, posao, auto, kuću. Znači, jedan dan, jednostavno digneš se iz kreveta i kažeš to je to, više ne. Welcome. Welcome, da. Super je ovo. Dugo ste tu? U ovom kvartu baš. Godinu i dva mjeseca. Kakav je Cork u odnosu na Dublin? Više kao Split. Zapravo drugi grad, da. Zagreb, Split. Da, da. Znači vi ste se i ovdje odlučili za Split. Da. Upravo sam odabrala Cork radi toga. Super. Sve je počelo 2010. godine, jer kad je bila prilike ona kriza velika, kada sam ostala bez posla u firmi u kojoj sam radila dugo godina i onda više nisam mogla naći posao u struci. Pa sam radila i po kafićima i čistila i pa ne znate kada ćete dobiti plaću. I onda sam odlučila probati naći rješenje u Irskoj. I pronašla sam ga.
radila sam jedno 10 mjeseci na Svetom duhu i nije bilo nikakvog govora o stalnom ugovoru. I dobila sam ponudu od prijateljice da je ovdje dobro, da je ovdje bolje, dala otkaz i u roku mjesec dana napustila državu. Kad sam davala otkaz, odmah su mi ponudili ugovor za stalno. I bilo je dvosjekli mač, da li potpisati ugovor za stalno ili da li otići. I evo, skoro će sad već 3 godine od kako sam ovdje. Pa ja mislim da sestre iz Hrvatske odlaze da što nema poštovanja. Iskusila sam samo na svojoj koži da nije bilo poštovanja. Gleda se od kuci, od ko su ti roditelji. Ovdje niko me nije pitao da li mi je tata Bosanac, Srbin, Hrvat. Niko te ništa ne pita, da što smo svi isti. Svi smo došli radi jednog razloga, svi smo došli ovdje raditi. A u Hrvatskoj se tako gleda. Nažalost, ružno je za reći, ali se to gleda. Kao i svi useljenici u druge države, i Hrvati u Irskoj imaju teške i neizvjesne početne dane, u kojima moraju prihvatiti i neke stvari koje su im prije bile nezamislive. U Dublinu sam već 2,5 godine, a napisao sam ultimativni vodič za preživjeti za Irsku. Koliko je ljudi do sad povuklo taj vodič? Pa sve skupa je bilo oko 15.000 preuzimanja i 35.000 pregleda. Znači, to je dosta dobro. Yeah. Dosta dobro. Da, pa ja sam zapravo došao s bratom i njegovom ženom, tako da je bilo lakše, nisam bio sam. Mi smo uzeli baš taj homestay i bili smo kod jedne irske obitelji prvi 2 tjedna. I u 2 tjedna smo uspjeli pronaći stan za nas, pa smo se preselili. S obzirom da je puno ljudi koji traži smještaj, a s druge strane nema toliko ljudi koji nude smještaj. Mm. Tako da su onda cijene visoke i često se zna tražiti taj smještaj po 2-3 tjedna. Živite u sobi sa vas 4 ili u velikoj kući sa vas 10. I lako je, zato što to je mjesto gdje ćete poznat nove ljude, gdje ćete steći nova poznanstva, prijateljstvo. Znači to su ljudi koji se ne znaju od prije, nije nužno. Ljudi se ne znaju prije, nije nužno, oni se tu poznaju, ali su svi u istoj situaciji. Svi su isto... Od nule. Od nule. U Dublinu sam već 4 godine, trenutno se bavim ugostiteljstvom. Konobar sam u jednom francuskom restoranu u centru grada. Ne, dobro je. Pa ja sam zapravo u Irsku došla iz nekakve avanture. Htjela sam vidjeti nešto novo, proživjeti nešto novo. Došla sam s tim da ovdje živim. Tako da sam prije 5 godina jednostavno spakirala se, došla ovdje i odlučila probati. Zapravo smještaj je ovdje jedna od najtežih situacija. Mislim da je puno lakše pronaći posao nego pronaći smještaj. Ako izgubite posao danas, možete već sutra, preksutra naći novi. Sa smještajem je to puno teže, puno kompliciranije. Imala sam sreću da sam ja našla jedno i drugo jako brzo. Živim sama, zadovoljna sam. Stanarina je nažalost jako skupa, ali to je stvarnost Dublina danas. Znači, većina ljudi, ako sam dobro shvatio, kad dođe ovamo, ne odjavi tamo ni zdravstveno, ni socijalno, ni burzu ako ne radi. Ljudi koji iz mojih poznanstava ne brinu se o papirima. Jednostavno, kao odu iz Hrvatske, ne razmišljaju da trebaju odjaviti svoje zdravstveno, trebaju odjaviti sva svoja osiguranja i sve stvari koje su kao građani Hrvatske trebali plaćati, nego jednostavno dođu u Irsku, nađu posao, njihov poslodavac ih prijavi, time kreće njihov plaćanje poreza. Prije toga, naravno, prva stavka koju treba napraviti je dobiti svoj PPS broj. PPS je njihov nekakav broj osobne iskaznice. Što se tiče Irske, 15 minuta traje, donesete sve papire što morate donijeti, slika vas na licu mjesta i iskaznica dolazi na adresu unutar, mislim da je 5 radnih dana. I koliko ima ovih biljega što moraš kupiti to? A nema ih. Sve je besplatno.
završila sam marketing na Ekonomskom fakultetu u Splitu. Nakon toga su mi odmah ponudili posao kao sales manager i radila sam to nekakvih godinu dana, ali smatrala sam da mogu više. I jednostavno odlučila sam sa par kolega da mislim da bi Irska bila pravo mjesto za probat, potražiti nešto više iskustva. Pa kad sam tek došla u Irsku, počela sam kao i većina drugih sa nekim prvim poslom, što se kaže za prvu ruku. Radila sam u trgovini, to je trajalo neke 3 godine i onda sam se prijavila za posao u javnoj službi, gdje sad već 2 godine radim u Ministarstvu vanjskih poslova i s time sam jako zadovoljna, tako da se vidim da ovdje i ostanem idućih nekoliko godina. Inzistiranjem na isključivo ekonomskim kriterijima, Irci su u vrlo kratkom vremenu uspjeli privući mlade ljude te stvoriti multikulturalno društvo. U prilog toj tezi ide i činjenica da je u travnju godine 2019. Irska imala nešto više od 4,9 milijuna stanovnika, od čega je više od 600 tisuća bilo neiraca. Osnovna razlika između Zagreba, recimo, i Dublina ili bilo velikog grada je da su ljudi puno, puno pozitivniji. Ljudi su puno, puno više obrazovani ovdje. Tu imate, rekao, skoro 50% stanovništva ima fakultet. Što nije, nažalost, u Hrvatskoj, nije ni u Zagrebu. Irci se jako hvale u tome da su oni investirali enormno puno novaca u svoju edukaciju. Kad su bili užasno siromašni, Irci su u tom trenu dali sve te novce koje imaju i koje nemaju u edukaciju. Zadužili se da bi djeca bila jako, jako dobro obrazovana. Mi to danas ne radimo. Nemate ni jednog hrvatskog fakulteta koji na nijekvoj listi ičega. U Hrvatskoj sam se bavila uredskim poslovima, knjigovodstvom, komercijalnim poslovima, tajničkim i slično. Uz to sve sam počela raditi torte i kolače i gurala sam to godinama jedno uz drugo. Ali nemate obrazovanje? Je li to prepreka u Irskoj? Ne, apsolutno nikakva. Ovdje je samo bitno šta znate raditi i koliko dobro to radite. I ovdje se jako brzo može napredovati. Znači, ne ovisi si ti nečiji stric, tetka ili nešto, nema rodbinskih veza. Ili ovo, ima preko 70 nacionalnosti u ovoj bolnici. Znači, ako si dobar radnik, ako se trudiš, možeš biti na najvećoj poziciji. Kod njih papir nekakve diplome, fakulteta, završenog ili ne znam nečega, ne pali. Ono što oni traže je tvoje znanje. Daće ti nekakvo vrijeme, 6 tjedana, 3 mjeseca, 6 mjeseci. Daće ti da se dokažeš. Kod njih funkcionira jako dobro onaj sistem rada koji mi imamo u Zagrebu, jer nas non-stop te tretiraju ko magarca, ono daj još više pa daj još više. Ali na to smo naučeni. Ono. Čovjek je ko pas, nauči se na svašta. Hrvatski narod je sam kriv. Zato što ja tek kad sam došla ovdje u Irsku i kad sam vidjela koliko Irci protestiraju, pa vi nemate vikenda da Dublin nije blokiran zbog nekakvog protesta. Voda u Irskoj se ne plaća. Da bi napravili infrastrukturu, oni su odlučili uvesti plaćanje vode. Oni su protestirali mjesecima po centru Dublina, zatvarajući kompletno cijeli centar za promet. Sad su se na referendumu prošle godine izjasnili da pobačaj ipak bude legalan, zahvaljujući ponajprije modernim ženama. Oni su i taj zakon maknuli. Sad je bio veliki štrajk možda prije jedno 2-3 mjeseca, gdje preko 60 tisuća ljudi bilo na ulicama, veliki prosvjedi, i plaće se povećavaju. Znači, ovdje je i štrajkano da će se još povećati. Inače, sestre izađu. Niko u Hrvatskoj štrajk na Svetom duhu je bio ugašen u roku 2 sata. Ovdje je bilo u roku 3 tjedna su se navlačili. I nema, niko ne radi. I niko ne šuti, svako ima pravo nešto reći. U Hrvatskoj si mali miš. Tako da mogli bi sigurno učiti od Irske. Samo pitanje, imamo li iste povijesno nasljeđe, imamo li iste temelje za tako brzi polet? Ja mislim da bi nama trebalo možda više godina da bi imali takav rast. Ali prvenstveno jedan gospodarski razvoj koji je onda stvorio jednu iseljeničku infrastrukturu. Jedan je povukao drugog, drugi je povukao trećeg i tako je to praktički stvorio jedan val opet iseljavanja u tu novu obećanu zemlju Irsku. Ja sam zapravo tu dobila staž preko Erasmusa i odlučili smo se nekako otisnuti na Debelo more.
Trebalo je iz početka biti samo privremeno, iako smo mi često razgovarali o tome da bi možda živjeli u inozemstvu. Ovdje smo preko 4 godine u Korku. Radim u Lidlu kao sales assistant. To mi je prvi i jedini posao. Ja sam isto jako brzo našla posao. Mislim, tu se posao nađe u 10 dana. Posao se u Dublinu nalazi jako lako. U svakom od ovih tu dućana ili u svakoj od ovih tu firme preko puta ili u Silicon Docksu ćete naći posao ili svi zapošljavamo. Svi, do jedna. Nema ni jedna firma danas u Dublinu koja ne zapošljava. Odnosno, ako ne zapošljava, nešto ne radi s firmom. Ja osobno radim na dosta visokoj poziciji. Engleski naziv za to bi bio Business Development Executive, koji ne znam točno baš ni prevest na hrvatski. Znači, nakon što je moj šef vidio moje kvalifikacije, moj životopis i sve što sam prethodno radila, bez obzira na kratko iskustvo, on je meni zapravo ponudio višu poziciju sa većom plaćom, malo više i odgovornosti, što meni u globalu nije ni smetalo. Da. Tako da sam zapravo prihvatila poziciju koja je bila ono što sam tražila uopće kad sam došla. Tako nešto je nezamislivo u Hrvatskoj. Šta misliš? Tako nešto je definitivno nezamislivo u Hrvatskoj. Jer prije nego što sam uopće krenila u potražnju nekako za poslom vani, prijavila sam se na par pozicija u Hrvatskoj za slične poslove. Bila sam na par intervjua, ali naravno to je nekako odgovoreno sa čvrstim, tvrdim ne. Ovdje sam već godinu i 2 mjeseca. Posao sam dobila nakon 3 dana čim sam došla. U istoj sam firmi, radim u Airbnb-a. Napredovala sam kroz ovih godinu i 2 mjeseca na 3 levela, je li? 5 dana tjedno, radim 8 sati dnevno. Imam break od sat vremena koji moram koristiti, nije samo na papiru kao u Hrvatskoj. Imam godišnji koji moram koristiti, a ne samo na papiru kao u Hrvatskoj. Plaćeni su prekovremeni, ovdje se sama mogu poslije svog van radnog vremena. Ima jedna aplikacija, zove se Clinishift. Na toj aplikaciji sami upisujemo svoje dane kad smo slobodni i automatski nas oni određuju. Znači, ne moramo raditi na svom odjelu, nego na svim odjelima. 24 sata prekovremenih je najisplativije raditi. Sve preko 24 sata porez je ovdje maksimum, drastičan. Na vama je da počnete raditi karijeru i tražite sa jednog posla bolji, odnosno ono što vas više zanima, u čem se kanite više razvijati. Ja konkretno sam krasan primjer. Ja sam geolog koji sam radio na HTV-u, koji sam radio u Microsoftu. Danas već zadnjih 15 godina imam firmu koja se bavi softverom i prešla zadnjih 10 godina na rekrutment. Zapošljavanje. Dakle, jedno od 4 karijere ovako, jer me su me različite stvari zanimale u životu. I to je to što vam Dublin pruža. Zagreb, nažalost, pruža i Hrvatska pruža nekakav više linearan put u karijeri. Što je ovdje u Dublinu je to skoro nepoznato. Početna plaća za većinu novopridošlih useljenika uglavnom je ona zajamčena, minimalna, koja iznosi 9,80 eura na sat ili oko 1650 eura mjesečno. Apsolutno da nije lako. Ne možeš sad reći da ovdje dođeš pa si u sekundi milioner. Ne. Normalne poslove nekakve, ne znam, pereš tuđe u restoranu, radiš kao konobar ili u nekakvoj, ne znam, dostavi ili radiš nešto što je plaćeno 9,5-10 eura. Ako radiš malkec bolji posao, bit ćeš plaćen 12-13-14 eura. Do, ne znam, doktora koji imaju možda 25 eura po satu, govorimo o satu. Ali nije da se obogatiš preko noći. Moja godišnja zarada, barem po onome što Irci komentiraju, to je bez poreza koji je inače otprilike 20%, između 30 i 32 tisuće eura godišnje. Ali na mjesečnoj razini se može staviti sa strane sigurno nekakvih 800 eura. Što je u Hrvatskoj poprilično nezamislivo. Pa veliki plus ovdje, što ja mislim, je da se ovdje jednostavno lipo živi, lijepo se živi. A u Hrvatskoj se samo preživljava iz mjeseca u mjesec. Ako tu živiš i radiš čak i za minimalac, može se jako lipo živjeti, može se zaraditi, može se ostaviti sa strane, može se uštediti. Zašto se štedi? Štedimo za kuću. Za kuću, za
za crne dane, za putovanje. U Hrvatskoj ili u Irskoj kući? U Hrvatskoj. Sad nam polako malo fali Hrvatska, ali još ne u tolikoj mjeri da bi ozbiljno razmišljali o povratku. Da. Znači, moja neka plaća je 1780 eura. Ja plaćam sobu 500 eura. Troškovi računa su jedino struja i internet. Mjesečno me to izađe nekakvih 80 eura. Trošak prijevoza mi dođe mjesečno 80 eura. Dakle, meni ja imam troška nekakvih, ajmo reći, 700 eura. Meni ostaje 600-700 eura za život, jel? Kad sam došla, radila sam kod njegovatelja gdje mi je satnica bila 10 eura po satu. Radila sam kod privatnika i kad sam dobila papire, skočila mi je na 20 po satu. E, mada je sad, prebacila sam se nakon godinu i pol iz doma, sam se prebacila u bolnicu. Ovdje malo plaća je, ajmo reći, oko 16 eura početna, ali s tim da je ovdje, hvala Bogu, imamo i zdravstveno, i osiguranje, i mirovinsko, što rijetko ko ima ovdje u državi. Privatnici, jedino ako si hoćeš sam plaćati, imaš i zdravstveno i sve, ali ovdje u sklopu, pošto sam medicinska sestra u bolnici, sve mi je pokriveno. Ovdje platiš račune, pošalješ novce za kredit koji si digao u Zagrebu, pošalješ djetetu novce, ne znam, platiš sve što imaš i na kraju ostaneš sa 400-500 eura kojih imaš, tvoji su. Ali to je nešto što možeš staviti na stranu. Ne znam ko u Zagrebu to može staviti na stranu, neko ko radi normalan posao 8 sati i ko ima plaću, ne znam, 4-4,5 tisuće kuna, što je, još sam i puno rekla, ne? Tako da, financijski ja rješavam svoj kredit, recimo, u Hrvatskoj. U ovih godinu i dva mjeseca sam skoro ga isplatila do kraja. Hrana je jeftina, hrana je jeftinija nego u Hrvatskoj. Mislim da više manje su cijene, nisu puno skuplje nego u Hrvatskoj, osim smještaja. Javni prijevoz je, recimo, dosta skup. Cigarete, alkohol, izlasci, znači te nekakve, što spada pojmo reći, luksuz. To je skuplje, ali sve što je potrebno za preživjeti je zapravo jeftinije nego kod nas. Znači, cigarete, ja sam pušač. Cigarete su ovdje drastično skupe, inače pokojni otac mi je slao iz Hrvatske. Ili si motoš. Znači, to je jedino na što ne trošim novce ovdje, cigarete. Ali za društvo i za neke druge putovanja, 3-4 puta godišnje idem doma. Znači, ajmo reći da na to najviše trošim. Plus, da živimo ovdje zaista normalno, bez ikakvih ustručavanja. Šta bi trebalo biti normalno, u Hrvatskoj su neke stvari luksuza, trebale bi biti normalne. Došao sam 2001. zato što sam imao kronovu bolest, a tada kod nas je to bilo malo nejednostavno za liječiti. I to je bio glavni razlog. Tu sam boravio ilegalno, radio legalno. Tada se to tako moglo. Tako da sam tu bio po tim uvjetima dok nismo ušli u Europsku uniju. Koliko je dijete? Dijete je dvije godine. A dvije godine. Tara ima kakav je taj sistem vrtića, je li to skupo? Vrtić kao vrtić je skup. Otprilike košta neki 1200 eura, 1000-1200 mjesečno. Koliko? 1000-1200 mjesečno. Kako je to vrtić? Obični vrtić. To je obični vrtić, to nije neki privatni poseban, ne? Pa ne, svi su ovdje privatni vrtići, nema i državni. Dijete poslije od 3. do 6. godine država plaća 4 sata dnevno tog vrtića, ali do 3. godine je sve na roditelju. Tako da, rečemo, mi smo odlučili da nećemo slati Taru u vrtić prve 3 godine, dok te nauči naš jezik puni i našu malu kulturu. Bilo bi ludo da naši roditelji moraju učiti engleski jezik da komuniciraju sa unucima. Mi smo svi otišli s djecom. Mi nismo gastarbajteri 70. godina koji su išli u Njemačku, otišli, radili tamo i sav taj stečeni novac slali nazad u Hrvatsku. Međutim, mi smo danas drugčiji ljudi. Mi danas kad idemo, mi idemo sa cijelim obiteljima. A moja djeca, mislim, ja ne znam, oni su još uvijek mali. Teško je, Dorotea već jako slabo priča i hrvatski. Ona sama kaže da čisto sumnja da će se ikad vratiti. Tu u Irsku sam se doselio prije nekih 10 mjeseci, 11 možda. I kako ti u školi? Koji si razred upisao i kako to ide? Upisao sam se u transition year, što je četvrti razred, srednje. Njima srednje barem. Da sam ostao u Hrvatskoj, išao bi drugi srednje sad. Testove imam samo na Božiću i kraju godine. Što je 3 testa. Imamo engleski,
matematika je irski. Irski je kao neki stari jezik. Mm-hmm. Tako da, da, dosta lagana škola. Kakva je ekipa u školi, ono? Ekipa? Nisu loši, svi uniforme nosimo, na što definitivno nismo naviknut. Mm-hmm. Puno ljudi ima i ljudi iz Poljske, Romanije, Rumunjske, mm-hmm. naviknut sam na engleski. Nema puno Hrvata i mi samo, u mojoj školi nema ni jedan. Šta je tvoj plan nakon što završiš koleđ? Najvjerojatnije ima fakultet, najvjerojatnije ću ići na neki fakultet. Mm-hmm. Što te zanima? Pa, informatika. Misliš ostati ovdje ili se vratiti u Hrvatsku ili... Ne, najvjerojatnije bi išao ili u Australiju ili u Kanadu. Ne bi ostao ovdje. Puno sam se selio okolo, tako da mm-hmm. Jednostavno nisam vezan za mjesto gdje živim. Ali ti malo fali bar Hrvatska? A, malo. Šta ti fali u Hrvatskoj, iz Hrvatske? Pa, tata i baka. Dobro, znači dragi ljudi. Da. A nešto od ljepota, naših mora, našeg, ovako nešto, ne? More. More, to da. Fali, da. Za razliku od hrvatskog vremena, mm-hmm. vrijeme je ovdje baš teško. Da, Odnostop je hladno, kiša, oblaci. Šta se tebi čini? A, jako puno pada kiša. Ali nemoj zaboraviti hrvatski. Ne budem. Dobar dan, Josipe. Dobar dan, dobrodošli. Drago da vam se poznam. Misionara za Hrvate u Irskoj. Dobrodošli. Dobrodošli. Super, prekrasna je crkva. Je, to je naša zaštitnica, Blažena Djevica Marija. Hrvatska katolička misija u Dublinu je utemeljena 2016. godine, možemo reći, kada sam ja kao prvi misionar, odnosno kao prvi voditelj Hrvatske katoličke misije, dobio svoj prvi dekret. Ali što znam iz druge ruke je da su ljudi doista iskazali potrebu i želju da jedan hrvatski svećenik dođe ovdje, bude među njima i tim tragom zapravo sve krenulo. Koliko ste do sad imali krštenja, sprovoda i vjenčanja? Da, mislio sam da mi matica umrlih neće trebati. Nažalost, evo, trebala mi je. Sjećam se da smo prve godine možda imali 3 do 4 krštenja. Do ovog trenutka mislim da je negdje 8 ili 9 krštenčak, jedna odrasla osoba. Jučer je bio 10. tečaj priprave za brak. 3 godine. Kojega je prošlo preko 100 parova. Ima li nade da se većina ovih ljudi prije ili kasnije vrati u Hrvatsku? Ne bih u to ulazio, jer jednostavno to mi nije služba, ja bih tako rekao. Ja sam ovdje katolički svećenik koji želi ljudima pružiti priliku da ono što žele ostati, to je vjernici, i sačuvati svoj identitet hrvatski, da to ovdje ostvare. A sve drugo ja prepuštam tim nekim drugim, nažalost, silama koje upravljaju onim drugim dijelom, ekonomskim i tako dalje. Je ono što se dešava u Hrvatskoj od rata, odnosno za vrijeme rata, i ono što se dešava u Irskoj u tom istom periodu je totalno kontra. Dakle, u Irskoj ste imali u nekim 80-im godinama 90% stanovništva koje je svaku nedjelju išlo u crkvu. Danas ih imate valjda 3,5. Danas se crkve prodaju. Ja sam svoj zadnji bicikl kupio u nečemu što izgleda kao crkva. Jer je bila crkva, danas je dućan za biciklima. Ja sam odrastao u katoličkoj familiji u Hrvatskoj, pa sam išao u Franjevcen u crkvu u nedjelju, koja je bila više manje prazna u 11, nije baš bila prepopularna crkva. Došao je rat, tam se više nije moglo ući. Danas je još uvijek tako. Prije 30-40 godina je tu bio papa Ivan Vojtila u Dublinu i držao misu pred 1,5 milijuna ljudi. Prošle godine je bio papa sadašnji, koji je došao držati misu, pa je došlo 100 i nešto hiljada ljudi. Dakle, 15 puta manje u 30 godina. Mi u biti nek kao da idemo nazad. Mada to, gledajući iz Hrvatske, uopće ne vidimo. Ja znam, ja vrlo puta se će, recimo, susretnem s optužbama da smo mi izdali Hrvatsku. Ja imam sasvim drugi osjećaj. Ja mislim da je Hrvatska izdala te ljude koji su izašli iz nje. Mi koji ostajemo se zapravo pitamo jesmo li mi sad u krivu.
Zašto bi mi ostajali omogućavati političkim elitama koji dobro žive od sustava koji su posložili po svojoj volji, taj opstanak tog istog sustava? Jer oni koji su stvorili taj sustav nisu ni zainteresirani da ga mijenjaju. A oni koji su bili spremni na otpor, odlaze i velikim dijelom su i otišli. Dakle, imamo negativnu selekciju, imamo situaciju da u svim poljima društva, od kulture, umjetnosti do politike, nam nastupaju ljudi zapravo iz treće lige. Koji su benefiti nakon određenog broja godina provedenih u Irskoj u smislu mirovine? Imate pravo na neku state kao državnu mirovinu nakon 10 godina radnog staža u Irskoj. A koliko ona iznosi? Mislim da je otprilike negdje oko 1000 eura. Dosta naših ljudi kaže, ma ja ću to raditi 10 godina, zaraditi penziju i vratiti se nazad u Hrvatsku. A sad, ali će se vratiti ili ne, to je na svakome da sam odluči. Imate neku od familije u Hrvatskoj, braća, sestara? Da, moja sestra je puno mlađa, ona završava gimnaziju, doći će ovdje s nama živjeti ove godine. Mama i tata ostaju u Hrvatskoj. Pa moja sestra je došla ovdje pokušati kao i ja. Našla je posao, našla je stan, ali jednostavno se ovdje nije toliko snašla. Ona naravno se super snašla i sa jezikom i sa poslom, ali nije željela ostati ovdje. Imala je jako veliku želju vratiti se u Hrvatsku, pa je to i napravila, što sam ja naravno podržala. Mislim da ne dođu svi sa istim željama da ostanu. Imaš li bilo kakvu gorčinu prema Hrvatskoj? Da zamjeraš nešto i državi, sustavu, politici, ne znam čemu. Tu gorčinu prema Hrvatskoj nemam. Ne osjećam da me neko tamo svojim mišljenjima ili svojim... Tvoj izbor je bio. Da, bio je moj izbor. Iako kad usporedim sad kad sam upoznao ljude, kako žive u Irskoj, njihov mentalitet, da. Ne bi se vraćao u Hrvatsku i hrvatski mentalitet, jer Dublin kao grad je pun mladih ljudi. Da. Iz cijelog svijeta i taj sklop mladih ljudi, kad god idete sa njima na kavu, priča se o putovanjima, tome kao ćete uložiti u educiranje. Da, da. Dok u Hrvatskoj, kad odete na kavu sa svojim prijateljima, priča se kako je loše. Priča se kako ne možemo popiti drugu kavu. Mislim, nije tragično, ali jednostavno taj neki općeniti osjećaj u zraku je puno teži u Hrvatskoj. U Irskoj je lijepo živjeti i raditi zato što su ljudi otvoreni i optimistični i pozitivni. I to vam popravi vam cijeli dan od jutra nadalje. Svima je drago kad uspijete, svi će vas gurat naprijed. To je jedna atmosfera koja mislim da je nezamjenjiva. Kao radnik osjećam se cijenjena. Osjećam se da oni mene trebaju. Svako znanje, svaki napredak se nagradi. Osjećate se doslovno dostojanstvenim čovjekom i radnikom. Za razliku od Hrvatske. Trešnje i korupcije na Balkanu ima konstantne i to bio glavni razlog zašto se nikad nećemo vratiti, zato što za sve treba štela. Dok je god tako, ljudi koji odu i vide da ima bolje i drugčije, neće se na to vratiti. Irsku bi zapravo najbolje bilo ono od Sidrit kao otok i dovesti kod nas na naše more i tam negdje u Sidrit, recimo između Brača i Hvara. To je bilo najbolja kombinacija. Generalni plan je nakon nekog vremena se vratiti doma. Da, fali od doma, ajde. Neke doma, stvari su ovdje bolje. Doma za početak fali vrijeme, fale malo više temperature. Ne mogu reći da su ljudi drugačiji, ljudi su zapravo poprilično slični doma, ali nije to. Doma je uvijek ljepše. A jedna od najgorih stvari, osim vremena, je svakako što nisam sa svojom obitelji i što mi oni naravno fale. Ali za sada sam sretna ovdje. Ovdje sam 5 godina, što znači da se sada mogu prijaviti za irsko državljanstvo. To planiram napraviti do kraja godine. Kako bi dobila njihovu putovnicu i zadržavam svoju, naravno. I za sada ostajem ovdje, jer sam ovdje stvarno sretna.
Procjenjuje se da je u prvom kvartalu godine 2019. broj useljenih u Irsku bio nešto veći od 88.000, a iseljenih nešto manji od 55.000. Isti podaci pokazuju da je u broju onih koji su otišli bilo čak oko 29.000 Iraca koji traže još bolje uvjete od onih koji su imali u Irskoj. Od kad sam naučila jezik, od kad sam usavršila, sve sad malo pucam na bolje zemlje. Sad bi možda malo probala i Australiju, jer jako puno se stara iz Irske. Kao što mi bježimo van, one bježe isto, Amerika, Kanada, Australija. Pa sam se mislila sam pokušati možda sljedeće godine do Australije na godinu dana. Mada sam rekla da ću i ovdje biti samo godinu dana, a već sam 3 godine. Kad se misliš vratiti i da li uopće se misliš vratiti u Hrvatsku? Mislim da ne. Mm-hmm. Iskustva su drugačija. Mislim da svako misli drugačije, ali ono što sam ja doživjela ovdje je priznanje za sve ono što sam radila tamo. Grozno, zapravo. Duša te boli. Emotivno nekako to doživljavaš drugačije. Zagreb je grad u kojem sam se ja rodila. Ja bih stvarno voljela da ja tamo mogu nekakve stvari pokazati i dokazati da stvarno sam dobra u onome što radim i da te to na kraju netko plati. Kao znam, na kraju ako si negdje i dobro si plaćen, a je vrijeme loše, ali gle, eto sunca. Navikneš se. Obitelji, tri obitelji tvrde da su uspjele, dvije da će se vratiti ili da razmišljaju ili da su nezadovoljni. Međutim, ni te dvije se ne vraćaju, jer tu sada nastupaju mnogi mehanizmi, znači i samoobmane i tog pesimizma koji čovjek ako se i poželi vratiti kad upali hrvatski dnevnik odustane od toga. Provjera sposobnosti hrvatske vojske za prvu misiju kroz provedbu. Žalujuće uz najviše temperaturu zraka od 27 do 32 stupnja, uglavnom na istoku ponedjeljak do 30. Nepoznato je koliko se Hrvata nezadovoljnih uvjetima u Irskoj vratilo. Tvrdi se da ih je jako malo, no moguće je da ih je i više. Samo što ne žele govoriti jer se boje stigme da su neuspješni. Oni koji žele govoriti iznose neke tamnije nijanse boravka i rada u Irskoj. Prije 4 godine dijete je bilo na putu, ja sam bio bez posla. Trebalo izmisliti neki posao, ovdje ga nije bilo, tako da sam išao gore. To je bio plan za početak, dođem sam, nađem posao, jer je moja veza, ili ako hoćete brak, pukla. Da. Ja sam znači vratio se kući nakon nekih 3,5 godine, jer sam htio biti uz dijete, a u krajnjoj liniji situacija ovdje je sad takva da se ipak lakše nađe posao kad su toliki ljudi otišli vani. Irska je okej zemlja, ljudi su uglavnom divni, ali Dublin nije grad za odgajati dijete. Manje sredine možda jesu, ali tamo je preko 10.000 beskućnika, to im je ogroman problem. Ogrom broj narkomana, kriminala, ja sam vidio više nego jednog mrtvog čovjeka na cesti. To je razina zapuštenosti kakva ne postoji kod nas. Kako je ranih 80-ih došao heroinu Irsku, kao većinu Europe, samo je zamijenio dio njihove alkoholne kulture, barem za dio ljudi, pogotovo kad im je poslije porastao taj ekonomski status i mogli se priuštiti. I dio ljudi zaista živi tako, živi od socijalne pomoći, ali dalje ima i dovoljno novaca za poruke. Dućan u kojem sam radio bio je pljačkan 3 puta.
Kako si se vratio? Najavio sam šefu. Ja radim do nove godine, odrađujem novogodišnju noć i to je to, jedan kući. Kupio sam auto, krš, star 19 godina, polo, kojem je istekla registracija i osiguranje i sve moguće. Desna strana, naravno. Desna strana, naravno. I natrpao sve svoje u njega. I rekao, ok, kupujem kartu za trajekt, idem u Britaniju, u Francusku i onda preko Evrope doma. I uspio si ga registrirati? Yes. Ja, carinu platio, sve ok. Kako voziš? Je li frka voziti po gradu? Prvih 200 km je, posle se navikneš. Kao i svaki drugi auto. O, super. Užasno neobično, ajde. Da, sad ću vidjeti. O, pa super je auto. E kako si ti živio? Ja sam ti prvo bio u stanu sa 6 Nigerijaca. To je bio show. Između ostalog dvoje male djece. Pa sam se preselio u drugi stan. Gdje su cimeri bili Hrvati i jedan Brazilac. Ja sam dijelio sobu s Brazilcem koji je bio okej. Okay. Komfor im baš i nije neka stvar. Ima i love, ali i kultura stanovanja je katastrofa. Šta bi iz Irske prenio ovamo da možeš odmah? Pubove. To možeš imati kutak sam za sebe ako želiš. To ima predivne vrtove. Ako se želiš družiti, nije problem naći društvo. Ako želiš svirati, nije problem naći ekipu koja drugom se pareju svira pored tebe. Pivo teče potocima. I pubovima uvijek lijepo. Pubovi su nikad dovoljno hvaljeni. Većina ljudi kaže da bi uvela ono efikasniju administraciju. Ovo je dobro. Znači ti, dobro, sviđa mi se to. Tebi je očito administracija, pomirio si se. To sve. Čim sam došao, ja sam praktički drugi dan našao posao. Ja radim kao freelancer u nabavci medicinskog materijala, tako da se ne mogu tu požaliti. Prijatelji su tu, obitelj je ovdje, dijete ovdje, bend je ovdje, sad ponovo sviramo. Meni je ovdje u principu okej, okay. Ja ne tražim puno. Ako meni od plaće ostane, platim režije, platim alimentaciju i ostane mi dovoljno za pivo, žicu za gitaru i djetetu igračku, ja sam sretan čovjek. Jedino što se meni u ovoj zemlji ne sviđa, ali nekako prelazim preko toga, to je ta jedna politička klima. Ali živimo s tim. Svi hrvatski demografski aspekti su u crvenom, pa ne čudi da je Hrvatska po svim relevantnim statistikama na rubu demografskog sloma. Taj slom se ne može riješiti na brzinu, niti uz kozmetičke mjere, jer zahtjeva jasne ciljeve i promišljene poteze. To se odnosi i na sustavnu politiku useljavanja, koja će kao opciju morati razmotriti i izbjegličke valove koji zapljuskuju hrvatsku granicu. Hi, where are you from? Me. Yeah. Algeria. Eat. Hungry. Hungry. Are you going to Croatia? Croatia and Slovenia and Italy. Illegally? Yes, open. I don't talk to you. No. You don't talk to me? Yeah. Why? Why I don't talk.